U općini Lukovac danas su predstavnici firme Farag Farm World javnosti prezentirali ideju izgradnje zabavnog parka na Malinjaku. Nakon jučerašnje prezentacije delegacijama općine i kantonalnih vlasti, kao i obilaska potencijalnog lokaliteta, danas je i javnost upoznata sa detaljima projekta koji bi, ukoliko se uspije implementirati, ne samo općine Lukovac, nego i cijeloj BiH, donio do sada na našim prostorima neviđen zabavni kompleks izgrađen na oko 50 hektara površine. Sve strane izrazile su spremnost i zainteresovanost za saradnju i poduzeće sve kako bi ideja zaživjela. Stavovi su da mi i u ovoj ideji i u svakoj drugoj ideji opredijeljeni smo da učinimo sve što je do nas, da primimo ljude dobre volje u našu sredinu, ljude koji žele investirati bilo šta osim onoga što nas zagađuje. Jeli? A ovo o čemu danas govorimo je ravno nekoj lijepoj bajci, nekom snu. Ja sam malo čas kazao da to naravno svima zvuči sad teško zapovjerovati, teško ostvarivo i da je danas kad razgovaramo puno lakše na neki način pežorativno se odnositi prema ovome, postavljati pitanja i dileme, ali malo čas sam kazao da vjerujem da većina parkova ove vrste tamo gdje su izgrađeni nisu kretali sa puno više jasne situacije nego što je to i ovdje. I can see from this piece of land it is the best. Pošto je se gradi tu zabavni park, znači to će podizati vrijednosti kompletnog grada, pošto će se graditi hoteli, uvijek gdje imaju ljudi dolazi gdje hoteli, gdje zabavni park dolaze ljudi. Tako će se podići vrijednosti i grada, neće stagnirati nego će napredovati sve više i više. A gdje god ima park, gdje god ima zabavnog parka, svijet će ići. A zemljište je predivno. Obzirom da se radi o velikom projektu, općina Lukovac sama neće moći provesti zadaću koja joj je projektom pripala, te će u narednim danima biti organizovan sastanak i sa predstavnicima kantonalne vlade. If we will say we need the 100 million euros now, pokažete 100 miliona eura, ljudi će reći nemoguće. Ali pošto će to biti podijeljeno na više etapa, a kad kažemo da je dionica jedna košta 1000 eura, znači otprilike 2000 maraka, to je lako postići jer mnogi će želiti da učestvuju tu, a pogotovo što je to podijeljeno na etape, znači lako postizati i dobivati investicije. Vrijednost projekta je ogromna, a plan je da se isti realizuje u fazama, stoga će i zainteresovanim investitorima biti lakše prihvatiti ideju. Jasno smo kazali da općina Lukovac ne može ovo sama završiti u ovim rokovima, da mi jednostavno moramo imati barem sa nivoa kantona od vlade i od skupštine podršku. I evo radimo na tome da organiziramo sastanak i sa vladom TK. Ukoliko se zauzme politička odluka da otklonimo ove smetnje u urbanom planiranju i druge okolnosti koje će se nametnuti, u tom slučaju ćemo moći pristupiti narednim koracima. Gospodin Mohamed i njegov tim moraju se upoznati sa nekim specifičnostima našeg pravnog sistema. Moramo im otvoreno kazati da mi imamo administraciju koja je vrlo kompleksna, koja zna biti troma, ali evo, sa puno entuzijazma možemo to na neki način prevaziti. Geostrateški položaj naše općine, kao i susretljivost i spremnost na saradnju lokalne zajednice za predstavnike firme Farag Farm World bio je dovoljan povod da upravo ovaj lokalitet odaberu za pomenuti projekat. I love this city and I love this country. On je uradio studiju u zemalja Balkana i onda mu je Bosna činila jedna atraktivnija. Plus što je narod u Bosnu želi sarađivati. Što Lukovac? Smatrao da Lukovac treba još da napreduje. Znamo svi situacija kakva je. Plus što je blizu. Bosna faktički je srce Balkana. Tuzlanski kanton možete postići sve. Daleko smo od Sarajeva 2 sata, od Hrvatske možda 2,5 sata, Bugarska oko 3 sata, plus što mi lično kažemo imamo naš aerodrom gdje kompletna Europa može da sleti kod nas. To je sve, a njemu najviše se svidlo i narod u Bosni, stvarno. On kaže, narod voli sarađivati i da sarađuje. Ima ovdje niz razloga zbog čega su oni ovdje. Nije slučajno odabran Malinjak, dakle ovaj prostor koji ima tu vrstu potencijala i nisu to ljudi bez dobrog razloga ovdje prepoznali, nisu bez dobrog razloga i danas i jučer boravili i sutra će biti tu i do kraja decembra još jednom doći, dakle očigledno je da njihove namjere nisu da se ovdje tek tako prošeta promašira. Mi nemamo šta izgubiti ovdje, osim
čak i u slučaju da dođe do odustajanja bilo koga, bilo koje strane, opet će ostati dobar glas da smo mi, jeli, sredina koja je pažljivo saslušala svaku ideju i da smo pružili sve što je bilo u našoj mogućnosti da to uspije. To su i oni čuli od drugih ljudi. Dakle, to je neki glas koji želimo održati, imamo odgovornost, jeli, prema tome. Idejnim projektom Zabavni park trebao bi sadržavati više od 40.000 igara za djecu, vještačko jezero, klizalište, karting, ulicu zabave i mnoge druge sadržaje. Na prezentaciji je istaknuto da bi početak radova trebao započeti u aprilu naredne godine, a njegovo otvaranje planirano je u junu 2021. Naravno, ukoliko se postigne dogovor i otklone sve administrativne prepreke za njegovu realizaciju.